Da li telefon od strane Valsa, crvena ekipa definitivno zna da su oni startali odavno, Valsa od engage-a na to liko nema flash ovdje, hoće li se uzmjeti maticu u gradu, Radovan od njega ogroman damage, nikdo još uvijek živ, nitko skoro ne prima damage, Radovan je vraćao stop watch, Valsa je kasno drugi ulti, pet ljudi je živo, dosta su čampi na strani Cerata, ali vidjet ćemo hoće li doći do nekakve kill-a, definitivno hoće, ovo je ogroman fight, Cerat je dobio 2 kill-a, dao kill, koliko damage radi Cerat, može dobiti triple kill, Cerat dobio kill, koliki pada ovdje, 4 za ništa i pet. Zavedali se sve ovdje za to brzo, nema i ovo sam se počeo koje su ovdje u problemu, odlična ulti pogoći nas, ovdje je first blood, sad svi su u glavu ekipu od Brown bloka, Sena ovdje nema, to je šut koji će dobiti, to je ništa ovo loš fight za crvenu ekipu, ono je jako low, baci ovdje stopeđa, ovo sigurno pati još izika je užasno, ovo je preživljava još uvijek, Brandon pun HP, ovo vjerojatno je ult od tog olaka, Sion je ovdje pao. Nito je dobro. Epic Brother problem kada ti se poklina, ovo će ti ogromno taj događaj u Augusta, mogu se efektivno pada. Padala ovdje i Kaisa, King Andrew u problemu, osnovu me 150 health-a, rekla sam ti pio, a malo kasnije teleport, pas će ovdje King Andrew, double kill za Thrandula, hoće biti naravno česati Syndra, nema samo nera, vjerojatno će i ona ovdje pasti, ima li nekakav V da je se baci van. I Kerto je ovdje živ, jedva neće ga ubiti, taj redba pali stifla, da se počava, sigurno. Snajpu je iz. Onda nam idu uzimno treći power oko od na engage, već se pomaže, dobar kata koji su na 3 minuti, jedno je bacao ulti, ovdje se na i dosta low kasio, dolazi ciska, klira sve zapravo, uzet će ovdje drugi tower, baš je vjerojatno i još kako će ga uopće Lena fan chasati, mislim da nema potrebe za ti. Mislim da bi jedno sam trebao se pokusiti. Mislim, da, ne, hoće li ovdje ići na end, vjerujem da mogu završiti game, pošto Radovan sam živi, imaju te baron buff, vjerujem da će ići na end game, oh, Radovan mora probat nešto, Kalisa je tu 0-11-0, power spike, Kalisa hoće li uspjeti išta napraviti, dolazi i na Utilus, ekipa je na Nessus, 4-3 situacija, hoće li se backup ova ekipa, neće, ide na finish, Leona je na Radovan, dolaze ovdje, mapa je ruto, dva ljudi izbrisani sa mape, ide na Utilus i Kalisa, i ovo je definitivno gotov game, Vinland je pobjedio i srušio, fantastic eSports, 3-1, svakog.